Pozdrav svima! Dobrodošli na novi sat prirode i društva. Danas nastavljamo sa prijevoznim sredstvima. Do sada smo radili vlak i autobus, a danas radimo prometno sredstvo koje prometuje zrakom. To prometno sredstvo zovemo zrakoplov. Dakle, današnja lekcija zove se Putujemo zrakoplovom. Zrakoplov je prometno sredstvo kojim putujemo na dalja odredišta. Kao što sam rekla, zrakoplovi prometuju zrakom, a prevoze putnike i robu. Mogu prevoziti i kućne ljubimce, ali zato treba posebna dozvola. Zrakoplovi polijeću iz zrakoplovne luke i u nju islijeću. Staza za zrakoplove na zračnoj luci zove se pista. Prije svakog polijetanja obavezno se provjerava ispravnost zrakoplova. Ovdje na slici, odnosno na slikama, prvoj i zadnjoj, možete vidjeti zračnu luku Franjo Tuđman koja se nalazi u Zagrebu. U zračnoj luci kupujemo putnu kartu da bismo mogli putovati zrakoplovom. Ona se kupuje preko interneta ili turističke agencije nekoliko dana ili čak mjeseci unaprijed. Za putovanje su potrebne putne isprave. Ako idemo izvan naše države, potrebna nam je i putovnica. Putnici putuju prema redu letenja. Red letenja nam služi da bismo mogli pratiti odlazak i dolazak zrakoplova. Ovdje vidite jednu kartu za putovanje zrakoplovom. Idemo vidjeti što se na njoj nalazi. Ovdje vam piše prezime osobe koja je kupila kartu, a ta osoba putuje iz Zagreba, evo ovdje vam piše iz Zagreba u Split. I imate cijenu karte 360 kuna i 70 lipa. Prije ukrcaja u zrakoplov svi putnici moraju proći sigurnosnu kontrolu. Putnici se pregledavaju prije ulaska u zrakoplov, prolaze kroz detektor metala i predaju prtljagu. Prtljaga ide u poseban dio zrakoplova, ne ide s putnicima u putnički dio. Tada putnici odlaze do svog zrakoplova i ukrcavaju se, te zrakoplov polijeće. Posada zrakoplova. Piloti upravljaju zrakoplovom, a domaćice i domaćini, odnosno stjuardese i stjuardi, brinu se o udobnosti putnika, poslužuju hranu i napitke. Za vrijeme leta moramo se ponašati prema napucima domaćice i domaćina zrakoplova. Ovaj toranj ovdje naziva se kontrolni toranj. Iz tog kontrolnog tornja kontrolori leta brinu o sigurnosti zračnog prometa. Kao što smo naučili da se u autobusu i u vlaku mora ponašati pristojno, ista pravila vrijede i za zrakoplov. Putnici se ponašaju pristojno, sjede na mjestu, a kada im domaćice i domaćini leta dozvole, smiju se i kretati prostorom za putnike. Kada zrakoplov sleti,
putnici izlaze iz zrakoplova i tada preuzimaju svoju prtljagu.